A vi ste iz Bosne? Rada Zagreba. Drago mi je da smo danas na jednom drugačijem mjestu, a prigodom i u povodu i uoči 8. marta Međunarodnog dana žena. Kada smo na povjerenstvu razmišljale što bismo kao povjerenstvo upriličile u povodu 8. marta, kao što svi znate, malo smo otele da 8. mart nije više samo onaj jedan jedini dan, da se počelo obilježavati nizom različitih aktivnosti, pa mogla bih reći još od 2. ožujka rođendana Marije Jurić Zagorke, koju bismo mogli i reći da je i naša prateta feminizma, borkinja za ženska prava, žena koja je osvojila neke nove prostore. Dakle, žena koja je bila prva izvjestiteljica iz jednog parlamenta, tada Austro-Ugarskoga, dodatno žena koja je zasigurno najzaslužnija da postoji i vaša organizacija, a to je novinarsko društvo, bila je, imala iskaznicu broj 2, a znamo da je ona to društvo u stvari organizirala i ta iskaznica simbolično govori o tom, toj drugotnosti ili toj nejednakosti žena. Ono što je važno znati da i danas i sutra i sljedećih dana bit će izuzetno puno različitih panela, filmova, festivala, kazališnih predstava vezano uz položaj žena u Hrvatskoj, pokrivajući različite teme. Danas nisu neutralni. Nekad je slika muzeja bila neutralnost u ovim društveno-političkim pogledima na svijet i na društvo. Muzeji to više nisu i ne mogu biti, jer nas stvarnost svakodnevno upozorava i vodi ka tome da moramo otvarati određena pitanja, postavljati, otvarati određene probleme i tražiti odgovore na njih. Izložba Žene i tehnika je jedna takva izložba kojom smo željeli žene izvući iz te sjene, tako je ona i koncipirana i postavljena. Primijetili smo da u našem muzeju kroz povijest i u stalnom postavu žena nema i da moramo taj nedostatak na neki način ispraviti. Moguće je zapravo u roku čak par mjeseci ranije u Zagrebu se zaposlala prva konditorka u Zetu, nego u Londonu. U Londonu će to biti gospođa Duncan. Dakle, javne gradske službe prijevoza će početi zapošljavati u toku prvog svjetskog rata žena.